Назив предмета умjetничка слика, портрет дјевојке, сувремена умjetност Никола Мартиновски, Скопје, роđен u Крушеву, razdoblje datiranje, stvoreno 1944. Podrijetlo, izložba zbirke suvremene likovne umjetnosti u Odjelu za suvremenu umjetnost Instituta i muzeja Bitola. Materijal, tehnika, platno, uljne boje, dimenzije 40 po 60 cm, kratka priča, opis. Portret djevojke koja sjedi na malom stolcu, naslikana do pola, odjevena u skromnu raskopčanu košulju s krajevima uvučenim u suknju, čiji su dijelovi jedva prikazani na slici. Nosi kapu ili šal, sličan široj i većoj beretki. Ruke su joj prekrižene, spuštene i naslonjene na noge. Njezin je portret smješten u sredini slike. U pozadini nema ničega. Najkarakterističniji je stav i kontemplacija u kojem se otkriva tuga, odsutnost, bijeda, siromaštvo, pa čak i patnja slična usamljenosti. Slika je rađena slobodnim potezima, bez velikih detalja. Autoru je najvažnije bio predstaviti osjećaj, raspoloženje, psihologiju jadne djevojčice. Nikola Martinovski jedan je od najznačajnijih makedonskih umjetnika. Njegova slika siromašnih, tužnih, čežnjivih ljudi, uglavnom žena, uspješna je slikarska prezentacija dubina ljudske duše. Slika je izložena na Odjelu za suvremenu likovnu umjetnost koji predstavlja povijest suvremenog slikarstva u Bitoli i Makedoniji.